Pomislim da on dođe iz slave neba, živjeti u bijedi isto kao ja, iz ljubavi sve podnijeti i na križu umrijeti. Onda se pitam čemu to i tko sam ja. Tko sam ja da Bog me tako silno voli? Ko sam pa me rukom nježno zagrli? Da li ću ikad saznati zašto tako ljubi me? On plati cijenu za mene, pa tko sam ja? Kad sjetim se na divne riječi njegove, budi vjeran, ljubit ću te vječno ja. Sve bih ja učinio da zavrijedim Isusa, da nađem sebe i da shvatim tko sam ja. Tko sam ja da Bog me tako silno voli? Ko sam pa me rukom nježno zagrli? Da li ću ikad saznati zašto tako ljubi me? On plati cijenu za mene, pa tko sam ja? Na križu umrije za mene, evo to